Na radost djece, ali i njihovih roditelja, počela je gradnja novog vrtića u Triblju. Među zadovoljnim roditeljima je i Tanja, majka dvoje djece koja pohađaju vrtić. A novi vrtić ne znači da djeca, veći broj djece se može upisati. Do sada je prostor ograničavao broj djece, pogotovo u jasličku skupinu, pa je bilo dosta problema tijekom upisa. A novi vrtić daće nam mogućnost za bolju organizaciju, te da se same odgojiteljice mogu bolje organizirati da se odgojno-obrazovni procesi uspješno izvrše. I igre i zabave i svega dok su ovim prostorom bili skučeni. Projekt izgradnje vrtića vrijedan je 13,5 milijuna kuna. Mi smo bili do sada na lokaciji osnovne škole Julija Klovića u Triblju, kao što smo i na lokaciji osnovne škole doktora Josipa Pančića u Bribiru. Zapravo mi nismo imali svoje prostore. Ovo je prvi naš prostor, naše vlasništvo, gdje će djeca zapravo i naša djelatnost se moći razvijati u punom opsegu. Maksimalni kapacitet vrtića je 120 djece. Naravno, mi to radimo za budućnost. Nećemo u prvi trenutak imati toliko djece, imat ćemo 50% manje. Međutim, imamo pripremljene prostore kako bi sva djeca u budućnosti u Vinodolskoj općini mogla koristiti jedan od naših programa i tako smo im omogućili pojednake startne temelje, a oni podrazumijevaju kvalitetan predškolski odgoj i obrazovanje u poticajnom materijalnom okruženju. Kao početak obilježavanja radova, na temelje novog vrtića položena je vremenska kapsula. Vremenska kapsula je simbolični kamen temeljac koji polažemo. U njoj su naše nade, želje, misli i pretpostavke kako bi to u budućnosti trebalo izgledati. Djeca su osmislila sadržaj vremenske kapsule, naš kućni majstor ju je izradio. U njoj se nalaze crteži djece, nalaze se poruke djece odraslima, poruke djece djeci, budućim generacijama, imena i prezimena sve djece vrtića, imena svih zaposlenika vrtića. Trenutno se rade temelji, a cijeli vrtić biti će gotov za 7 mjeseci. Vrtić je u fazi izgradnje temelja, priprema objekta modula je u Krapini već u fazi velikoj. Mi imamo ovdje planove da do kraja veljače bi bilo sve gotovo za useljenje. Prednost je tog vrtića da se paralelno radi temelj na gradilištu i u proizvodnji u tvornici moduli. To je velika prednost u brzini. Inače, od 2009. radimo po Njemačkoj takve objekte. Vrtiće i škole od 1007 do 15.000 kvadrata. Tako da glavna prednost je ta modularna gradnja, brzina. Sve s ciljem zadržavanja, ali i privlačenja mladih obitelji u Vinodolsku općinu, naglasio je načelnik Marijan Karlić. Moramo biti svjesni da gradnjom ovog objekta oslobađamo prostor, a to je prostor u školi koja je stara 160 godina i koja vapi za proširenje. Znači, vrtić izlazi iz stare škole i ulazi ovamo. Na taj način se oslobađa i prostor za gradnju i športske dvorane. Budući da je nogometni stadion blizu, mi praktično na jednom mjestu imamo jedan mali športski centar, a sa poveznicom Crikvenica, Tribalj i pristupnim putom uz Ričinu, kako mi kažemo, ili Dubračinu, uz našu rijeku, ovoga imamo jednu šetnicu kojom mogu ne samo sportaši komunicirati, Crikvenica, Tribalj, nego i svi oni koji vole ovoga prirodu. Novi vrtić veliki je iskorak za Vinodolsku općinu. Izgradnja vrtića u Triblju je veliki iskorak za našu malu općinu i jedan od osnovnih preduvjeta za prosperitet i daljnji razvoj naše općine i zadržavanje mladih obitelji ovdje kod nas u općini. Polovica iznosa investicije financirana je bespovratnim sredstvima, jer se Vinodolska općina prijavila na mjeru ruralnog razvoja, Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju. Ukupna vrijednost vrtića je negdje oko 13,5 milijuna kuna, od toga se 7 milijuna i 440 sufinancira sredstvima iz programa ruralnog razvoja iz mjere 7, koja je namijenjena isključivo ulaganju u temeljnu društvenu infrastrukturu, kao što su dječji vrtići, kulturni centri, društveni domovi, vatrogasni, izgradnja, asfaltiranje nerazvrstanih cesta. Cilj je zapravo zadržati ljude na ruralnim krajevima i na otocima, kako bi zapravo ovakvom izgradnjom osigurali se osnovni preduvjeti za život, a samim time onda će biti poljoprivrede.
a novi vrtić već je napravljen u Bribiru. Uređenje vrtića u prizemlju općinske zgrade, kapaciteta 55 djece, uloženo je 1,7 milijuna kuna. Vrlo smo radosni da smo dobili novo uređene prostore vrtića u Bribiru. Selimo iz prostora osnovne škole doktora Josipa Pančića. Tamo smo bili u dvije prostorije, odnosno imali smo dvije odgojne skupine. A sada podižemo našu ponudu i kvalitetu za još jednu odgojnu skupinu. I znači imat ćemo tri odgojne skupine i cirka 20 djece više. To se je dobilo, smanjile su se liste čekanja. Lijepo uređeni prostori, primjereni, motivirajući djeci. Evo, vrlo smo radosni što ćemo početak pedagoške godine započeti u novim prostorima. S obzirom kako u Vinodolskoj općini tek svako drugo dijete ide u vrtić, odlučili su proširiti svoje kapacitete. U Hrvatskoj vrtić ide 60% djece, a Europska unija traži 90%. Odluka je bila vrlo teška jer to je vrlo velike investicije su za našu malu općinu, ali puno znači jer upravo time radimo mjesto ugodno za življenje i cilj nam je upravo te mlade obitelji vratiti i one koje su tu da ostanu u našem kraju, jer činjenica je da smo vrlo blizu rijeke i jednostavno ovo je područje gdje je ugodno živjeti. Naš vrtić, evo, pred 15 godina je pokrenut, vrlo sramežljivo, sa jednim pogonom u Trivlju, da bi danas, evo, u ovoj godini uspjeli prebaciti djecu iz škole u Bribiru u vlastiti prostor i iz škole u Trivlju u vlastiti prostor koji je, evo, mogu slobodno reći, najveća investicija u povijesti naše općine. Vinodolska općina se uz nove projekte može pohvaliti i razvijenim turizmom. Odmor između mora i šumovitih planina Vinodolske općine pravi je mamac za turiste. U srpnju su ostvarili 30.768 noćenja, što je samo 14% noćenja manje u odnosu na isti mjesec prošle godine. Posljednjih godina najpoznatiji su po luksuznim kućama za odmor. Upravo ta koncepcija s kojom smo mi krenuli, da su te kuće zatvorenoga tipa i da ljudi imaju jedan komoditet u jednoj staroj, sada uređenoj kući, a u biti jednoj staroj ruralnoj kući, kući koja ima dušu. Broj registriranih iznajmljivača kao i ukupan broj raspoloživih kreveta konstantno raste iz godine u godinu. Trenutno je na području Vinodolske općine registrirano ukupno 330 privatnih iznajmljivača sa preko 1580 postelja. Također sve više objekata s 4 ili 5 zvjezdica, ali interesa stranaca za kupnju vikendice. Sve više i više ljudi koji dolaze izvana zainteresirani su za taj prostor, kupuju te kuće, ali i veliki poticaj našim ljudima da ulože maksimum i da to ostane ipak u obiteljskim vlasništvima, da to ostane kao obiteljska kuća i kroz jedne dopunske djelatnosti da se, da tako kažem, malo financijski pomognemo kroz taj vid turizma. Ove turističke sezone Vinodolska općina bilježi porast domaćih gostiju, pa su tako oni u mjesecu srpnju ostvarili 1% više noćenja nego lani. Od stranih gostiju najbrojniji su Slovenci, potom Njemci, Austrijanci, te Česi i Belgijanci. Vizija vodećih ljudi Vinodolske općine je paralelno uz turizam razvijati poljoprivredu. Zapravo, ono što sam kao mlad dečko radio sa ekipom u Istri, koja je radila na razvitku Istre, na razvoju proizvoda i turističkog i poljoprivrednog, to sada nakon 40 godina, evo, pomalo ja i ovdje pokušavam. Vinodolska općina je već godinama prepoznata po ruralnom turizmu. U današnje vrijeme koronavirusa, upravo ovaj oblik smještajnih objekata, ruralnih kuća za odmor, pokazao se kao prednost u odnosu na ostale oblike smještaja.